Gdje ste Crnogorci sada buruličete? Gdje ste da koje vitezate pred gospodarem? Da ga na smrtnu uru učešite? Gdje ste Crnogorke? Gdje se dženuše one Amazonke cetinske? Cijel bataljon ih je bilo. Cijel bataljon ih je bilo. Ne izušćuj više tako što, Ksenija, molim te. Nijesmo sami, nijesmo napušteni. Nevjera i žalost se dijeli na rane časti. Majko. Na koljena, djeco moja. U molitvu. Naš papa, kralj je umro.